Ukupno kripto tržište je i dalje u crvenom već peti tjedan za redom i pad je bio 27%. Prošli tjedan pad je bio 9,5% od 1,71 bilijun dolara početkom tjedna do 1,55 bilijuna dolara krajem tjedna. Pokušaj proboja iznad razine 1,8 bilijuna dolara koja je značila oporavak nije uspio. A nakon što je probijena ključna razina 1,67 bilijuna dolara, nastavio se daljnji pad. Ukupno tržište je sad izašlo van granica rastućeg kanala. Daljnim spuštanjem cijene medvjedi će ciljati zone 1,28 bilijuna te 1,03 bilijuna dolara. Početak oporavka ukupnog tržišta možemo očekivati tek povratom iznad 1,67 bilijuna dolara. Indeks straha i pohlepe je i dalje u zoni ekstremnog straha, a što predstavlja zabrinutost investitora te ujedno predstavlja odličnu priliku za kupnju. Bitcoinu već šesti tjedan za redom pada cijena i u tom periodu je izgubio 27% vrijednosti. Bitcoin je završio tjedan točno na liniji trenda i formirao trostruko dno na cijeni 34.000 dolara, a to je zona koja ove godine nije bila probijena. Probajem ispod linije trenda Bitcoin je testirao zonu 30.000 dolara. Ključnu razinu predstavlja cijena 31.800 dolara. Probajem ispod te razine Bitcoinu se ne piše dobro jer to otvara put sve do 20.000 dolara. Oporavak Bitcoina možemo očekivati tek probajem iznad zone 37.700 dolara. I Ether je peti tjedan za redom završio u crvenom s padom većim od 10%. Medvjedi su namjeru za dodatnim spuštanjem cijene dokazali uspješnim probajem ispod donje linije rastućeg kanala. Ether je svoj pad završio na granici od 2.520 dolara, a to je zona koja u godini još nije bila probijena. Oporavak Ethera može se očekivati tek povratom iznad razine 3.000 dolara. Nasuprot tome, ukoliko Ether i dalje nastavi padati, možemo očekivati pad do razine 2160 dolara, te čak i do 1890 dolara. Phantom čini mreža blockchaina imenom Opera, a kompatibilan je s Ethereumom. Temeljna inovacija je Legacy protokol, mehanizam konsenzusa za dokaz udjela Proof of Stake koji ubrzava propusnost na tisuće transakcija u sekunde. Phantom može finalizirati transakcije u jednoj ili dvije sekunde, a može se priključiti na bilo koji blockchain. Transakcije koštaju djelić centa. Phantom je svojim konsenzusom riješio blockchain trilemu. Postiže propusnost, sigurnost i decentralizaciju. U mnogim blockchainima, uključujući Ethereum, sve decentralizirane aplikacije koriste istu infrastrukturu. To smanjuje propusnost ili skalabilnost. U Phantomu svaka aplikacija ima svoj vlastiti blockchain, pa na njegovu izvedbu i stabilnost ne utječu promet ili zagušenja. Svaki blockchain na Phantomu može se prilagoditi specifičnim potrebama formirajući potpuni ekosistem i može imati svoje vlastite prilagođene tokene, tokenomiju i pravila upravljanja. Budući da svi ovi blockchaini koriste Legacy, mogu međusobno komunicirati. Phantomov izvorni token je FTM, koji se trenutno nalazi na 48. mjestu s tržišnom kapitalizacijom od 1,85 milijardi američkih dolara. Ukupno će biti 3175 milijardi FTM tokena, od kojih je 80% već u opticaju. Ukoliko se treba privatna mreža za osjetljive medicinske ili financijske podatke ili javna mreža za potvrđivanje rezultata na izborima, s Phantomom je sve to moguće. Kombinacija sigurnosti, brzine i propusnosti čine Phantom odličnim rješenjem za banke, vlade i ostale organizacije. Ja sam Filip Hohnjec. Ja sam Tomislav Kamenički. I mi smo FIMA+.